Poštovani gledatelji, dobar vam večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Ide li Uljanik u stečaj? Kakva će biti odluka suda sutra o Riječkom, a prekosutra u Pulskom brodogradilištu? Hoće li vlada dati još novca za sanaciju rupe bez dna? Za kakav kriminal istražitelji terete bivše šefove Uljanika? Hoće li svaki hrvatski građanin i ove godine platiti 700 kuna zbog državnih jamstava za brodove koji se u ovom trenutku ne grade? To analiziramo u Otvorenom u kojem gostuju Tomislav Tolušić, Anton Nobilo, Večer. Samir Hadžić, Dobro večer. Boris Miletić Dobro večer. i u Puli Elvis Mileta. Pogledajmo uvodni prilog koji je pripremila Martina Klajić. Drama s Uljanikom dobiva pravosudni nastavak. Počelo je jučerašnjom velikom policijskom akcijom. Nakon premetačine domova i službenih ureda uhićeno je 12 osoba. Među njima Gianni Rossanda, bivši šef Uljanika. Treba samo da ne ulazite u zonu intimnu i ne ometate postupanje. Čelno mjesto naslijedio je od Antona Brajkovića, koji je također uhićen. U ruke policije dovedeni su i članovi bivše uprave Marinko Brgić i Veljko Grbac, direktor 3. maja Maksimilijan Percan, te čelnik Uljanik plovidbe Dragutin Pavletić. Dobar dan. Kako se osjećate, gospodine Pavletić? Tužno je ovo. Akcija se pripremala 7 mjeseci. Kriminalističko istraživanje usmjereno je na restrukturiranje brodogradilišta, a i na poslovanje same grupe koja je vezana uz brodogradilišta na tom području. Sumnjiči ih se da su brodogradilište i državni proračun oštetili za 1,2 milijarde kuna. Zlouporaba povjerenja u gospodarskom poslovanju i za kazneno djelo subvencijske prevare počinjene na štetu brodogradilišta i državnog proračuna. Radnici Uljanika 6. dana štrajka vijest su dočekali u prosvjednoj šetnji. Gledajte gdje stojimo danas. Stojimo na pješačkom prelazu, blokirajući promet u prosvjedu nakon 7 mjeseci bez plaća. Šta vi mislite? Da li je bilo pogrešnih poteza? Pa pretpostavljam da je bilo i više nego pogrešnih poteza. Možemo samo ustvrditi da konačno, ono što vapimo već neko vrijeme, da pravne institucije odrađuju svoj posao, da su konačno se to vidi i na djelu. Radnici 3. maja zadovoljni su što su odgovorni napokon dovedeni pred lice pravde. Moram reći da to ne garantira plaću ni trećemajcima ni Uljanikovcima i da se nadamo da će ovo jako brzo se riješiti. Nakon policijskog uskoka ispitane su i u državnom odvjetništvu. Gianni Rossanda i danas pod zavjetom šutnje. Nitko, niti moj klijent Rossanda, niti bilo ko drugi ne tereti se da je uzeo iti 1 kunu u vlastiti džep. Niko se ne tereti da je izvan sustava Uljanika izvukao i 1 jedinu kunu. Brajković je obranu iznio. Naš klijent, taj čovjek tvrdi da je donosio ispravne poslovne odluke sa najboljim namjerama i sa ciljevima koji su trebali biti dobri za Uljanik. Nakon još jedne noći u pritvoru, 3 od 12 osumnjičenih prema odluci riječkog tužiteljstva mogla bi na slobodu. A samo prije nekoliko mjeseci Gianni Rossanda u našim je emisijama tvrdio. Smatrate li da biste možda mogli biti osumnjičeni zbog nečega? Ne, mislim da ne mogu biti osumnjičen za ništa osim za poslovne odluke, ali ako je to krimen, onda je to krimen, da. Zašto ste naručivali, kontinuirano punili tu knjigu narudžbi ako je sve padalo u provaliju i ako ste vidjeli da se iz tog nećete izvući, da će to na kraju neko morati podmiriti? Jer to nismo vidjeli. Niste vidjeli? Ste onda nesposobni, što? Pa najlakše reći da smo nesposobni. 1,5 kuna u godini dana. Pa ako to nije... Ma nemojte vi sa poštapalicom sad. Nije poštapalica, to je 1,5 kuna koji gubite. Ajde, recite još jedno. 1,5 kuna. Još jedno. A vi kao predsjednik uprave ste odgovorni za to. Mogu vam reći. Znači, mi kad smo uvidjeli problem, krenuli smo učiniti manju štetu za porezne obveznike. I plan restrukturiranja donosi upola manje troška za porezne obveznike nego što donosi potencijalni stečaj. Suprotno su pokazale analize. Restrukturiranje je skuplje od stečaja za više od 3 milijarde kuna. No ministar Horvat ističe da se ta razlika svakodnevno smanjuje. Brojke, neću reći iz dana u dan, su drugačije, ali nakon svake naše koordinacije taj trošak restrukturiranja se smanjuje. Ja ne očekujem sutra konačnu odluku. Troškovi koje nosi brodogradnja zabrinjavaju ministra financija, jer to nisu mali iznosi.
Javne financije su dovedene u takvu situaciju, u takvo stanje da to mogu podnijeti, ali u svakom slučaju i taj i bilo nekakav drugi, bilo jednokratni ili neki kontinuirani efekt nije nešto što je ugodno i što bi na neki način osiguralo ikakvu vrstu održivosti javnih financija. Dok se čeka vladina odluka o sudbini Uljanika, već sutra se očekuje ona Trgovačkog suda o pokretanju stečaja. Goruća tema Uljanika i u Saboru. Neovisno o tome koju će odluku vlada donijeti. Ja bih i moj klub radije da donese odluku kojom će se pružiti prilika da nešto od Uljanika ostane. Brige njih za građane Republike Hrvatske, oni čuvaju Gabrijelu Žalac i Zdravka Marića. To su njihove vedete, to su njima bitni ljudi. Nisu im bitni ljudi, vjerujte mi, niti u Puli, niti u Rijeci. Da će im pomoći predsjednica, uvjereni su sindikalisti Uljanika. Može nam pomoći puno jer je ona jedina uz ministra Horvata koja je rekla da podržava restrukturiranje, a ne stečaj. To je ponovila i danas. Rekla da nam ne može obećati, jer naravno da ona to ne odlučuje o tome, ali može kao neki moralni autoritet sigurno i sigurno će razgovarati s gospodinom Plenkovićem, rekla da će već danas to učiniti, da ga zamoli da to riješimo što prije tu agoniju jer ovo predugo traje. A sam premijer večeras ništa ne otkriva. Jeste li se čuli s predsjednicom Republike oko stanja u Uljaniku? Nisam još, očekujem da ćemo se čuti tijekom večeri nakon ovog sastanka. Hoće li sjednici vlade biti tema Uljanik ili odluka o Uljaniku? Vidjet ćete i čut ćete sutra. Sutra bi mogao biti dan D. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje treba li vlada spašavati Uljanik i 3. maj. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Gospodine Hadžić, idemo razjasniti neke stvari. Prvo, koliko je brodova sada na brodogradilištu, koliko brodova je u nekoj završnoj fazi gradnje, koliko je u početnoj? Dakle, u Puli i Uljaniku na obalama opremnim imamo 2 broda. To je Katar Dredžer ili taj Jaružalo na hrvatski. On je u nekakvih 80% gotov i tu je Kruzer, znači grupe Senik. On je isto tako nekih 80% gotov i na navozu imamo stočara za kuvajskog naručitelja. On je u nekakvih 15-20% gotov. Dobro, dakle imamo 2 broda koji su u završnoj fazi gradnje. Ovaj polarni kruzer, za njega su jamstva vrijedila dok nije porinut u more. Hvala Bogu porinuti, pa eto, barem tu su porezni obveznici mirni. Međutim, ovo Jaružalo, on vrijedi 950, dakle zaokružimo milijardu kuna. Sad, milijarda kuna kad se podijeli na 4 milijuna ljudi koji žive u Hrvatskoj u ovom trenutku, ispada 250 kuna po glavi. Znači svako za taj brod jamči s 250 kuna. Svaki porezni obveznik ove zemlje. Tako je. Jel se radi na tom brodu sad? Na tom brodu se radilo do ovog štrajka. Jan de Nul je pokušavao sa vladom i bili su neki početni dogovori da do 8.3. se napravi nekakav okvir da negdje od 15 do 30 milijuna, ovisno o brzini i o mogućnostima se završi taj brod, ne bi li se skinulo to jamstvo sa državnog proračuna i ne bi li se taj brod predao i time umanjila šteta. 8.3. je bio rok, krajnji rok je bio do 12.3. O tome su pregovarali vlada i Jan de Nul direktno i nažalost nisu, evo, danas nemamo, ne znam uopće, ja vam ne znam niti reći da li je šta dogovoreno, kako je dogovoreno, zbog čega. Ajmo čuti od potpredsjednika vlade za gospodarstvo. Što je dogovoreno? Što se dogodilo? Pa evo, mogu vam ja reći što je pravo pitanje, odnosno pravi odgovor. Kad govorimo o Jaružalu, odnosno o vlasniku tvrtke Jan de Nul, brod je koštao $173 milijuna. Vlasnik je dao $160 milijuna avansa da se brod napravi. Naravno, mi smo to pokrili sa jamstvom. Na brod se utrošilo do sad 140, ovih 20 se nije potrošilo, gdje su, valjda će netko drugi utvrditi. Treba za brod $30 milijuna za završetak. On pristaje da mi damo $22 milijuna, da on da svojih $8 milijuna i da nam otpusti jamstvo od $130 milijuna, odnosno eura. Ali ne želi čuti da to se napravi u Uljaniku. Neće Uljanik? Neće Uljanik. I šta mi sad trebamo čovjeku reći? To nisu informacije koje ja imam. Znači, pa ja vam kažem informacije koje jesu. Smo pričali, vrlo jednostavno, ekonomske računice, nema tu nikakve ljubavi. Znači, nekoliko puta su odgađano, puno kasnimo dugo, odnosno kasnite dugo s tim brodom, tvrtka gubi poslove i jednostavno ne vjeruje da se taj brod može tu
Ako mogu završiti, tom onda roku dobro. napravi. Ako ne, onda... Slušamo se, gospodine Hadžić, izvolite. Onda budite vi gost, a ja ću onda gledati iz predvorja. Dakle, s Jan de Nulom se puno puta pričalo puno prije ovih rokova. To je rokove koje on zadnje dao. Ekonomska računica je vrlo jednostavna, nema tu ljubavi. Najjeftinije ga je završiti u Uljaniku. Zašto? Ne morate ga otkačiti, ne morate ga vući. Luke u kojima ga on može završiti su Dubai i Singapur. Dok brod dovuče do tamo, troškovi toga, dok postavi infrastrukturu, dok krene raditi, godinu i pol dana. U Uljaniku ga može završiti za 6 mjeseci s tim financiranjem koji je gospodin Tolušić spomenuo. Dobro, sad smo čuli da on ne želi završiti u Uljaniku, nema vjere da će opstati brodogradilište. Jel bi vi dopustili tegljenje negdje drugdje? Samo malo. On ne želi ga završiti u Uljaniku jer je dao rok vladi do 12.3. Vlada se nije dogovorila s njime, nije riješila u Uljaniku ništa i on sad jednostavno iz inata ne želi u Hrvatskoj ga završiti. Ne u Uljaniku. Taj Dređer je 5. ili 6. ili najveći, čuvali smo brojku 500 za njega, jer je to bila 500. gradnja. Mi se Jan de Nulom surađujemo jako dugo, ali mi ne možemo ispoštovati rokove nakon što ljudi nisu plaćeni 3 mjeseca, 4 mjeseca, 5 mjeseci, 6 mjeseci, evo 7 mjeseci bez plaće. Koga ćete natjerati na brod da radi? I to su u vladi bili svjesni. Jan de Nul ne želi završiti brod ne zbog Uljanika, nego nije uspio postići dogovor koji je načelno napravljen, samo se čekala odluka. Čekala se odluka o međufinanciranju, o taj novac bi išao na poseban račun da se ne bi koristio slučajno za nešto drugo. Nadzirao bi ga Jan de Nul, revizor, odnosno nezavisna kuća bi pratila financiranje završetka tog broda. Znači sve postoji. I sad Jan de Nul ga ne želi završiti. Ne želi ga završiti jer je izigran. Da, prvo od bivše uprave Uljanika koja je zakasnila. Isključivo od Uljanika izigran. Tako, i poslije toga, nakon što je došla nova uprava koja priča s ministarstvom, jer je jasno, pozicija nove uprave je jasna. Nemamo novca, sjeli smo, na dan kad smo sjeli u vrh Uljanika nije bilo ni novca, ni plaća, ni ničega, dogovarano je s vladom. Vlada ima vremena, valjda. I onda je lakše pustiti milijardu da padne na teret državnog proračuna, nego za 22+8, kao što je gospodin rekao, završi taj brod u Puli. Bili vi dopustili da se otegli brod negdje drugi? Ne. Ne. Mogu samo reći jednu stvar. Ja mogu razumjeti radnike, ali ovo nije točno što pričate. Ma ja mislim da je točno. Ja vam kažem da nije točno. Kontaktirat ćemo gospodina Jan de Nula, pa ćemo možemo više zvati reći. gospodina Jan de Nula pa da čujete, odnosno vlasnika pa da čujete. Sada imam broj, sad bi ga nazvao, pa ga uključili vi. Ajmo mi do Pule. Samo bi reći jednu stvar. Htio reći jednu stvar. To nije 22 plus 8 milijuna eura. Da bi se to napravilo, tu govorimo o 100 milijuna eura. Kako? Dajte mi objasnite, sad mi nije jasno. Tako, dok maknemo blokade sa računa Uljanika. Dobro. Dok platimo Kolike su kooperante, pa mislim se popele sad, možda vi bolje znate, vi ste u nadzornom odboru. Dok se plate dobavljači, dok se plate plaće radnicima, to već tu govorimo o 100 milijuna eura, a možda i više. I nije to ništa sporno. Samo ajmo govoriti o pravim ciframa i o pravim stvarima. Kad govorimo o polarnom kruzeru, za koje su vraćena jamstva, brod koji je u vlasništvu čovjeka, odnosno tvrtke koja ga je platila, on ga pokušava završiti sa svojim kooperantima, sa tih 400 ili 500 kooperanata, od kojih je 100-tinjak ljudi iz Uljanika, koliko sam ja shvatio. I taj brod također se ne može završiti jer ti kooperanti od kojih su i radnici, bivši radnici Uljanika, pretpostavljam vjerojatno svi iz Pule, ne mogu ući u brodogradilište i završiti. Idemo redom. Dakle, jesam li spominjao račun koji je poseban? Ako vlada napravi ugovor s Jan de Nulom, u kojem uvjetuje da ćemo vam 22, vi ćete dati 8, ona će trebati skinuti jamstva. S tog računa posebnog, ne Uljanikovog, ne 100 milijuna kuna, ne, s tog računa bi se plaćao završetak tog broda. Drugo, radnici su ZPN-ovima, zahtjevom za prisilnu naplatu, prvi na računu. Dakle, platite plaće, radnici sa ZPN-ovima nestaju i ostaju svi oni vjerovnici. Ne morate odblokirati račun. Vi dalje nećete puštati kooperante da uđu u brodogradilište? A druga stvar što se tiče kooperanata u brodogradilištu, žao mi je, ovim putem se ispričavam i Sceniku i gospodinu Glenu Moroneu, koji je veliki prijatelj pulskog brodogradilišta, bez daljnjeg. Ljudi, puštalo se svih 6-7 mjeseci dok su naši ljudi bez plaće da kooperanti rade. Radili su i naši ljudi bez plaće, a i dio nekakvih radnika Uljanikovih je prešao raditi direktno za njega za plaću, razumljivo, bez daljnjeg. Samo je došao trenutak da nakon 7 mjeseci bez plaće ljudi su očajni. Žao, to je autogol, ali kad ste očajni... Krećete javnost protiv sebe, to vam jasno. Ali ako ste očajni, šta da mi napravimo? Dan, dva, Ajde, uključite, 7 mjeseci. Pa mi govorimo ko da su problemi Uljanika počeli jučer. Dakle, mi moramo ipak uzeti kontekst vremena što je bilo sa Uljanikom, sa narudžbama, sa brodovima 17 mjeseci unatrag. Kad je došla prva informacija da Uljanik grupa, dakle i 3. maj i brodogradilište Uljanik ulazi u fazu insolventnosti
i da neće moći podmirivati svoje obveze. Dakle, moramo uzeti u kontekst 17 mjeseci unatrag. Zašto je ušlo u fazu insolventnosti? To je bila nesposobna uprava, jesu oni korumpirani, je li ono koincidencija? Što se dogodilo? Uprava sigurno ima najveću odgovornost, pa uprava je vodila firmu. Pa čekaj malo, pa vi ste gospodari Istre već 20 godina, imenujete, zar vi stvarno nemate veze s tom upravom? Niste nikog postavili tamo, niti imate bilo kakvog upliva u upravi brodogradilišta koje je pola Pule. A gledajte, može se tako političke stranke ponašaju drugdje, u Istri ne. Dakle, lokalna i regionalna samouprava u brodogradilištu Uljanik, ako ćemo gledati udjele u vlasništvu, ima oko 0,7% dionica. Dakle, zanemarivo. Niti možemo postaviti nadzorni odbor, niti možemo postaviti upravu. Niti imate ikakav politički utjecaj kad se pređe ograda. Niti smo birali upravu, niti su ti ljudi ikad bili članovi moje stranke, što se pokušava imputirati, ali ajmo se vratiti na pitanje odgovornosti. Da, uprava na prvom mjestu. Međutim, ne možemo amnestirati državu koja ima 25% udjela, to je državna imovina, koja je 17 mjeseci unatrag znala da dolaze problemi s Uljanikom i sad se čudimo što se dešava danas. Što je bilo u 17 mjeseci? Oprosti, gospodin Tolušić. Nemate pojma što je država napravila. Gospodin Tolušić, oprostite, molim vas. Što je država napravila. Prije 17 mjeseci vaša vlada, potpredsjednica vlade, gospođa Dalić, gospodin Novak, su dobili direktne informacije od kolege župana Flege i mene da dolaze problemi. Zašto se čekalo toliko vremena? Zašto se odobrio Rescue 96 milijuna eura za kojeg se znalo da može trajati 6 mjeseci? Zašto se namjerno iscenirali štrajk u Uljaniku? 12 dana štrajka, a plaću se i platili na isti način kako se mogli isplatiti bez štrajka, nakon čega su došli otkazivanja ugovora, nakon čega se gubi vjeru u brodogradilište, nakon čega stručni ljudi izlaze iz brodogradilišta i nakon čega dolaze na naplatu jamstva. Dakle, mi ovdje govorimo o odgovornosti uprave, ali govorimo i o odgovornosti države kao najvećeg pojedinačnog vlasnika Uljanika i nečinjenju. Grad nije odgovoran ništa. Grad ima 0,3% udjela. Moram se ipak uključiti u sve. Meni je iskreno drago, iako je to ružno i s moje strane, da su vam konačno građani Pule i Istarske županije počeli fučkati. I dobro sam rekao i prošlu emisiju, 25 godina tamo kamarite i jašite. Sram vas može biti. Vi dolazite iz županije koja ima 2,5 puta manji BDP po glavi stanovnika. Vi 30 godina to činite ovoj državi. Privatizacija što ste učinili. Demografska, pričamo o demografiji. Pa što je u vašoj županiji otkud dolazite? Koliko je BDP po glavi? Koliko je u Istri? To je naš krimen. Zašto se ljudi u Istru doseljavaju? Idemo do Pule, tamo nas čeka kolega Elvis Mileta. Vi ste odgovorni za ovo sve. Kolega Elvis Mileta s Radio Pule. Odgovorni ste i za 3. maj. Ma vi želite Istru pokoriti preko radnika Uljanika. Kolega Mileta, pratite ovu veselu raspravu u studiju. Nije veselo radnicima Uljanika koji sede mi... Halo, gospodo, trenutak. Stanite malo. Branili Istru od HDZ-a. Stanite malo, idemo do Pule. Zašto je propao Uljanik? Zašto se ovo događa? Ja uživam, kao što svaki normalan novinar u ovoj državi uživa gledajući političare kako se svađaju. Nažalost, to možemo gledati samo na televiziji našoj ili nekoj drugoj, jer uživo kada se kamere ugase, onda oni uglavnom otiđu zajedno na kavu. Dakle, zašto Uljanik propada? Moram poduprijeti rečenice gradonačelnika Pule i predsjednika IDS-a da ovaj problem nije od jučer, ali se ne bih složio da on traje 17 mjeseci, on traje 17 godina. Sve je počelo još u prošlom mileniju, kada je tadašnji predsjednik IDS-a među svojim čestim vizijama imao i onu da Pula mora postati novi Monte Carlo. I u toj njegovoj viziji ono što je smetalo, a ljudi koji su bili u Puli znaju da jedino što se ne uklapa u tu scenografiju novog Monte Carla na Jadranu jest brodogradilište Uljanik. I tu zapravo počinju svi naši problemi. Sve bi bilo ostalo na dobroj viziji da se 2000. godine nije promijenila vlast, da je predsjednik IDS-a postao ministar, da je nakon toga zbog pobune u vlastitim redovima morao se vratiti u Istarsku županiju i bio župan i te da zapravo operativno počinje propast Uljanika. Sve ovo je posljedica. Ja naravno neću reći da za propast i dramu u Uljaniku nije kriva država, da nije kriva uprava, naravno da jest,
ali je svakako kriva i lokalna politika koja je imala viziju vraćanja grada obali, šetnice od Muzila do Štinjana, a kada vi ubodete šestar u središte Pulskog zaljeva i napravite kružnicu, dobar dio oboda obale zauzima upravo, na žalost svih nas i Uljanikovaca, taj nesretni Uljanik. On je u toj viziji smetao i ovo sve je posljedica. Jednostavno, glavnu odluku je imala politika, a kasnije je ili nesposobna uprava, ili nekonkurentnost na tržištu, ili recesija 2008. godine kad je zapravo brodski prijevoz rapidno padao, pa sve do danas kada imamo sve brodarske kompanije, danas imaju samo 1/10 vrijednosti iz 2008. godine, ali odlučnu riječ je imala politika. Dobro, dakle, vi u stvari sumnjate na veliki nekretninski biznis koji se pripremao na atraktivnu lokaciju uz more. Što bi se tu zidalo? Apsolutno, projekt Brijuni Rivijera je bio zamišljen tako da milijune hektara obale pretvori u bogate resorte, odnosno turističke resorte za bogatu klijentelu. U tu sliku se Uljanik nikako nije uklapao. 2003. godine je tadašnji župan naručio studiju koja je napravljena, platila ju je županija. Dakle, u studiji se traži da se nacrta Pulski zaljev bez Uljanika. Mapa postoji i može se provjeriti. Je li ovo istina, gospodine Miletić? Ne znam zašto Elvis govori te neistine, ali to je njegovo pravo. Moramo reći, vi ste u stvari bratići rođeni. Ali... Ne znam zašto govorite neistine, jer nije sam Uljanik u srcu Pule kao industrija. Imamo cementar, imamo Tehnomontovo brodogradilište. U svim prostornim planovima, i županijskim i gradskim, područje Uljanika je definitivno područje brodograđevne luke. Ako gospodina Karla Radolovića, kad gospodin Mileta već ili Jezic, kad govoriš o godinama prošlog milenijuma, ako Karla Radolovića nije mogao Tuđman smijeniti, a nemojte mi reći da će jedan župan Jakovčić njemu nametnuti neke teme prenamjene, promjene ili bilo čega drugoga. Mislim, to naprosto ne stoji. Ja mogu razumjeti da se pokušava cijelo vrijeme ova priča staviti na leđa lokalne i regionalne samouprave, ali vi morate znati, u svim prostornim planovima grada Pule, Uljanik brodogradilište od državnog značaja na kojem se, i znao sam da će biti ta tema, mogu odvijati isključivo navedene djelatnosti brodogradnje, proizvodnje alata, alatnih strojeva, strojeva posebne namjene, proizvodnje strojeva za proizvodnju i korištenje električne energije, električnih uređaja i tako dalje. Dakle, u našim prostornim planovima je područje Uljanika definirano kao brodograđevna luka i ništa drugo. Nikad niti jedan prijedlog izmjena plana nije bio niti na stolu, niti se o njemu raspravljao. Idemo sad i korak dalje. Gospodine Nobilo, došli ste iz Rijeke. 12-torica žigosanika koji zovu u medijima su prevedeni. Najzvučnije ime je bivši predsjednik uprave, Gianni Rosanda, vaš branjenik. Što mu se stavlja na teret? Dakle, moram odmah reći, kad vidim ove teške probleme, nekako mi se čini da je ovaj naš kazneni najmanji problem. A za vašeg branjenika nije? Ja već tu vidim rješenja i vidim slabosti, a brodogradilište riješiti, vjerujte mi, je daleko teži problem. Drugu stvar koju mislim da odmah moram reći, kazneni postupak neće riješiti problem brodogradilišta Uljanik. Točka. Netočno je što je danas predsjednica rekla, a to su joj rekli vjerojatno vaši ljudi, da treba vratiti tih 1,2 milijarde. Nema 1,2 milijarde, nije nigdje spremljena, nigdje nije isisana. Niko od osumnjičenih nije ni kune stavio u džep, niko od osumnjičenih nije na neki račun offshore tvrtke ili bilo gdje spremio tih milijardi. Imaju neke bijesne vile uz obalu, imaju neke brodove, nije baš da su puka sirotinja. Je, pa šta nije pohvalno da ljudi ulažu u imovinu, nije pohvalno da Hrvatska treba biti bogata država sa bogatim građanima. Gospodin Nobilo, kad neko gradi serije brodova i na svakom brodu gubi 100 milijuna kuna i svejedno ugovara uporno te brodove, a onda je ili nesposoban ili tu nešto ne štima. Kako bi vi protumačili to?
Pazite, ja sam od jučer u kontaktu sa brodogradilištem. Dakle, nemojte mene smatrati kao eksperta za brodogradilište. Dobro. Prije 10 godina sam nešto branio u Brodosplitu, pa sam nešto Dobro, malo mora biti čovjek ekspert naučio. ako zna da ako gubi toliko na brodu da onda ne naručuje novi Da, brod. tu vam je najbolje pitanje za vladu. Zašto mi održavamo brodogradilišta, a brodogradilišta stalno proizvode brodove koji su skuplji od tržišne cijene? I to je ključno pitanje, strukturalno pitanje brodogradilišta. I sad da se vratimo na kazneni... Znači nije ni nesposoban, ni korumpiran, nego samo sluša vladu, ako sam dobro shvatio. Da, upravo tako. Jel vas sluša? Ne vladu, nego proizvodi se, koliko sam ja shvatio ovo kratko vrijeme, svi brodovi otkad je Hrvatske i prije, u socijalizmu, su se proizvodili na način da je proizvodna cijena bila skuplja od prodajne cijene. Nekada u socijalizmu je postao šticung gdje ste devize prodavali pa ste to uvećavali za 30%. Nekada su postojale željezare pa kroz brod bi izvezli svoj čelik. Nekada su postojale tvornice koji su radili motore nekakve pa bi kroz brod izvršili izvoz. Međutim, danas sve to kupujete u inozemstvu i izvozite samo rad. Prema tome to je negdje 20%. To je ono, ali ponavljam, ja nisam ekspert, ali jedna je stvar kazneno djelo, a druga je stvar loša poslovna politika ili loša uvjeti poslovanja ili nesposobnost Hrvatske da izgradi jeftin brod kao što Kina i Koreja rade. Dakle, to sa kaznenim postupkom nećete riješiti. Jeste mu vi govorili da naručuje brodove 100 milijuna kuna skuplje? Ja bih rekao što je napravila vlada ovih 17 famoznih mjeseci. Znači, nama je uprava Uljanika došla krajem 2017. Reći da su u problemu. U prvom mjesecu 2018. je vlada odobrila Rescue Aid, taj famozni, 96 milijuna eura, dobila odobrenje Europske komisije koja je rekla u roku 6 mjeseci društvo mora naći strateškog partnera. S tih 96 milijuna eura su se oslobodila jamstva u iznosu od 126 milijuna eura. Znači, završili su se ova dva broda plus ovaj polarni kruzer koji se porinuo. Znači, država je dala 96 milijuna eura i vratila ju se jamstva od 126. Znači, nisu novci bačeni u vjetar. Dapače, tu su bile i plaće za radnike, dio kooperanata se platio. Uprava je došla, bivša uprava, eto sad, koja je inkriminirana očito, 28.3. su odabrali gospodina Končara, vama vrlo poznatog, a nekretninski biznis ne cvijeta u Istri, to je apsolutna laž. 23. su odabrali gospodina Končara i njegovu tvrtku za strateškog partnera. Prvi draft programa restrukturiranja dostavljen u travnju na 100-tinjak stranica, 40 stranica primjedbi, apsolutno štivo koje nije bilo ni čitko, ni probavljivo na bilo koji način. Drugi draft u svibnju, isti onaj koji je poslan u travnju, bez obzira na naše ispravke. Treći draft u lipnju, kozmetičke promjene i dovode nas pred gotov čin i takav loš draft odlazi u Brisel. Europska komisija kaže u rujnu da 100 primjedbi pošalje, doslovce 100 i više, i kaže da tako ne može. Nakon toga ste i vi to svi, pretpostavljam, shvatili, promijenila se uprava i krenuo je postupak odabira novog strateškog partnera. U međuvremenu je vlada uskočila sa dodatnih 100 milijuna kuna za plaće, plus ovaj sad dio koji je još išao iz fonda da se pokriju ove minimalne plaće koliko se moglo. Govorim ono što je država mogla napraviti zakonito i legalno. Što ćete sad napraviti? Sutra je sjednica vlade, sutra je trgovački sud zasjeda vezano uz 3. maj, preko sutra je vezano uz Uljanik. Što vi u stvari čekate da oni proglase stečaj pa da onda vlada opere ruke ili će se nešto podušiti? Što se događa? Ovo je nažalost nešto što je zapalo u ovu vladu, nažalost. I ova vlada kusa sve probleme kad govorimo o brodogradnji, ali nema veze. To je nešto što ćemo mi riješiti na ovaj ili na onaj način. Tražimo sve načine da ovu priču spasimo. Ako je ne budemo mogli spasiti, ići će u stečaj. Nema treće solucije u svemu tome. Vidjet ćemo sutra. Da li je sutra dan D? A htio bi samo dovršiti priču do kraja. Zašto treba 17 mjeseci za Uljanik gdje država ima 25%? Ono što ste vi, gospodine Miletiću, upropastili i vaši puleni tamo, moram se vratiti na to. Podvukli pod to 3. maj
i njega upropastili. Vi ste isključivi krivac za propast 3. maja. Isključivi. Ma nemojte, molim vas. Isključivi. Ma nemojte. I niste Dakle, upropastili samo Uljanik, upropastili ste i 3. maj. Uljanik je uzeo 3. maj to htio ili je 3. maju prijetio stečaj. I imate obraza uopće tu sjediti. U prošloj emisiji, pa ako bi oni Slušaj vas, gospodine Hadžiću, Hadžiću, koji je vaš plan? Koji je vaš plan za rješenje? Gospodine Nobilo, krivo je more. Evo, ja vam ništa drugo ne mogu odgovoriti. Nije niko kriv, krivo je more. Ajmo svi pjevati pjesmu, pa to je to. Druga stvar, šta je bilo 99. 2000, 2005, 2007, 2009, 2010, baš me briga. Evo, iskreno vam govorim, bez da sad nekog, baš me briga. Danas, 7 mjeseci smo bez plaće. Znali ste, možda niste znali. Ne znam, neću ulaziti da evo, znali ste. Niste mogli poduzeti ništa ili mogli ste, ali sad ne možete ništa. Sad vi možete poduzeti nešto. Ma mogu vam je grad dati novce za plaću? Da li mogu? Pa ne možemo mi, pa onda oni kad imaju pametnije rješenje nek oni daju. I sad ajmo malo prebaciti. 4000 ljudi lijevo, 4000 ljudi desno. Znači, garancije je davala država. 96 milijuna eura i 100 milijuna kuna. Što smo mogli dati, dali smo. Ako se baš sad na kraju moramo pokačiti, neka to bude tako. Vlada je davala jamstva za brodove koji su donosili gubitke koliko godina? Pa gro jamstava, skoro milijardu eura jamstava smo dali u razdoblju 14. i 15. i 16. Od 2016. je ova vlada? Ne. Od 2016. je ova vlada? Koliko je dala? Ok. Da li ste znali od 2016. da ovo stiže? I još jednu stvar. 928 milijuna eura jamstava, od kojih smo 600 milijuna platili. 85 milijardi u brodovima je proizvedeno, od toga je od početka, znači 28-9 godina, 50 milijardi je proizveo Uljanik. Ja ću dati jednu usporedbu. Ako imamo državu pa jedna vlada nije valjala ili dovela je državu u neke probleme, ajmo ukinuti državu. Da, pa ta jedna vlada je sve, da izvinete, bacila, pa ajmo ukinuti tu državu i tako dalje. Ja ne stojim ovdje da bi branio Uljanik jer želim dobivati plaću i ne raditi ništa. Ja vjerujem da Uljanik ima i tradiciju, i znanje, i mogućnosti. Koji je vaš plan? Što se može napraviti? Sad, danas. Jan de Nul se može završiti u Puli. Opet govorim, može biti ljut. Može biti i zbog nas i zbog njih. Zbog vlade i zbog pregovorite s njim. Tako je. Novac govori sve. Za koliko ga možete završiti? 22 plus 8 mi ćemo ga završiti. Ali danas, jer sutra imamo 100 ljudi manje. Sljedeći mjesec imaju 300 ljudi manje. Koliko je sad ljudi ostalo u Uljaniku? Jeste uopće kapacitirani za to? 1800 ljudi na 2 lokacije. Da je prije 4 mjeseca vlada poduzela nešto, otišlo bi 400 ljudi, platili bi umjesto 2800 plus 300 milijuna kamata, možda milijardu. Ne znam, sad možemo špekulirati, ali je trebalo poduzeti nešto. Trebalo je upravo poduzeti, prijatelja. Koja? Zašto ti prebacuješ to na nas? Koja? Pa upravo koju ti sad sjediš. U 8. mjesecu, kojem ja sedim, u 8. mjesecu smo vas molili da stavite nekog u nadzorni odbor i upravu i podržat ćemo vas 100%. Država na taj dio. Tako je. Znači, imate kontinuirano radnike u nadzornom odboru. 30.10. smo izabrali upravu, 5.11. smo bili u ministarstvu s upravom. Znači, ako neko želi pomoć radnicima, to želi ova vlada, želi premijer, želim ja, želi ministar gospodarstva. Svi malo se razbježimo. Sad opet kažem, ali nismo dosad pomogli sve što smo mogli zakonski. Želite li pomoć nezakonski? Nezakonski ne možemo pomoći. 3,1 milijardu kuna smo platili u 12. mjesecu 2018. i u 1. mjesecu ove godine za brodove koji ne postoje. Koji je najcrniji scenarij da se sve propadne? Samo trenutak, molim vas. Dajte mi samo da završim. Za brodove koji ne postoje. Ova vlada nije davala jamstva, nije ništa kriva. Evo ovako ću vam reći. Prošla uprava, čiji je predsjednik branjenik gospodina Nobila, je sve zafrkala, mi nismo krivi. To je to. Ja slažem da vi niste ništa krivi. Idemo do kolege Milete. Kako će ovo završiti na kraju? Što vi predviđate? Dugi niz godina pratite brodogradnju. Što će se događati? Teško mi je reći jer to zapravo po svemu sudeći nitko ne zna. Pa čak ni oni koji bi sutra trebali donijeti nekakvu odluku ili ne znaju još. Ili nam još ne žele reći. Ali što god da bude i kako god bude, bit ćemo svi tužni i jadni. Zato što je Uljanik dio Pule koji... Naime, nije Pula izgradila Uljanik, nego je Uljanik izgradio Pulu. Pula duguje sve ovo što se može vidjeti u ovom gradu upravo tom arsenalu. 1856. godine. Dakle, Uljanikovci su duša i neodvojivi dio ovoga grada. Meni je otac bio Uljanikovac i pun radni vijek je tamo proveo i doživio je i odlazak u mirovinu. Iz Uljanika gotovo da nema obitelji u Puli koja nije dijete Uljanika. Nas je Uljanik školovao, odgajao, hranio. Ja
od Uljanika doslovno pamtim kroz čitavo djetinjstvo, taj trliž, to radničko odijelo i taj miris špene na njemu. Uljanik nije samo priča o milijardama, o 7 plaća, o 2 broda, o jaružaru, kako se sad to želi prikazati. Uljanik to je Pula. Uljanik to smo svi mi, doista to smo svi mi. I smrt Uljanika svi proživljavamo vrlo emotivno. To je kao da netko svaki dan kida malo mesa sa nas. I to je ono što politika ne razumije. Dobro, ali Dakle, kolega to je ono Mileta, što ako se grade brodovi na kojima se gubi, dakle čisti cost benefit, koliko dugo to može tako trajati? Je li moguće napraviti neko brodogradilište gdje će se graditi brodovi na kojima će se zarađivati? Je li to danas uopće moguće? Je li to izvedivo? I ako nije izvedivo, je li onda vrijeme da se maknu dizalice i naprave hoteli stvarno? Gledajte, mi smo još prije 9 mjeseci u lipnju prošle godine svjedočili baletu Glembajevima na otočiću Katarini, koji je tadašnji strateški partner Danko Končar ovdje prikazao. 1200 ulaznica se prodalo, po 250 kuna je bila svaka ulaznica. To je bio humanitarni balet. Apropo, pitam javnost zapravo, jer ne znam kome da izravno uputim to pitanje. Tada se bilo obećalo da će naš odjel za pedijatriju Pulske bolnice od tih ulaznica dobiti nekakav holter, EEG, monitore za praćenje vitalnih funkcija novorođenčadi. Eto, prošlo je 9 mjeseci. Dakle, dijete koje je tada začeto, već se danas rodilo, 300.000 kuna. Gdje su pare? Ne zna se. Eto, to je samo jedan mali primjer kako je tadašnji strateški partner promišljao razvoj Pule i razvoj svog biznisa unutar ili izvan okvira Uljanika. Dakle, vi ne vjerujete ni u priču o luksuznim hotelima, ako sam dobro shvatio. Ma, od svega toga bilo bi najbolje da ta priča nikad nije uopće kročila u svjetlo dana. Lokalna samouprava je 9 puta mijenjala generalni urbanistički plan u zadnje 3 godine. Ovo što gradonačelnik govori o nekakvoj brodograđevnoj luci, imam ovdje sve izmjene. Žao mi je tamo što nije zaboravio vjerojatno spomenuti onu stomatološku ordinaciju. Imamo zgrade do 35 metara urbanog karaktera. Dakle, to se predviđa generalnim urbanističkim planom. Kakva stomatološka ordinacija? Pa, ne znam, bila je nekakva priča da će se moći graditi stomatološka ordinacija na području Uljanika, ali dobro, to sad nije bitno za... Poslušajmo odgovor. 30 godina, mislim, 30 godina stoji ambulanta na bulevaru, pa ne znam, mislim, ako smo skupa iz Pule, valjda to svi skupa znamo. Ali ono što bih ja volio kazati, AD1, ovdje niko ne traži nikakvu milostinju. Ono što mi, kao lokalna i regionalna samouprava, zahtijevamo da imamo jednak metar za Uljanik kao i sva druga brodogradilišta. U zadnje vrijeme PR, istraživanja, jedan ministar u kope, drugi u špade, pa Europa govori, pa pričali smo mi sa Europskom komisijom. Vlada ne zna što želi. Dakle, priča se konstantno u zadnje vrijeme, više od 30 milijardi otišlo u brodogradnju, dosta je. Ali nitko ne želi reći da je Uljanik brodogradilište od subvencija dobio 12% od ukupnog novca. Pogledajmo koliko je otišlo u Brodosplit, koliko je otišlo u Brodotrogir, koliko je otišlo u 3. maj. Uljanik je jedino od svih hrvatskih brodogradilišta koje nikad nije bilo restrukturirano. Pa zašto Uljanik nema tu šansu? Ja mislim da Uljanik zaslužuje tu šansu, kao i sva druga brodogradilišta u Hrvatskoj. Nemojte zaboraviti da Istarska županija godišnje preko 1 milijarde kuna uplati više u državni proračun nego što se vraća. Koliko ima županija sa suficitom? 4. Istarska županija nakon grada Zagreba daleko najviše kontribuira u državni proračun. I kad treba Istri uzeti smo dobri, a sad kad treba pomoći, kako je rekao Štromar, nađete si drugi posao. Što je to način komunikacije sa radnicima? Ma koja je nama zadnja industrija ostala? Ovo je zadnja velika industrija koja zapošljava 1000 radnika. I na taj način se odnosimo prema tome. Šta ćemo svi živjeti od turizma? Pa ne ide. Mi smo najturističkija regija, ali ne ide sve u turizam. Nama treba proizvodnja. Ali bit ću na razini insinuacija, što zapravo baš i ne volim. 2010. upravo Uljanika inzistirala
da ih se ne restrukturira jer nisu u poteškoćama. Tad je na čelu uprave bio gospodin Brajković, između ostalog jedan od ovih 12 koji su jučer privedeni. Zašto su na tome inzistirali? Trebate pitati te, a vi dobro znate zašto su na tome inzistirali. Vidite, gospodin Pa Tolušić. pretpostavljam da se sakriju neki manifetluci koji su se sad otkrili u svemu tome. Pa tada je država bila 80 i nešto posto vlasnik Uljanika. A vas to boli Preko u svemu tome. 80% je bio vlasnik Republika Hrvatska te godine. A 2008. godine, 2008. godine u Hrvatskom saboru vašeg premijera Sanadera sam pitao zašto gurate Uljanik u privatizaciju. Čemu Imate ne bude video danas 35 metara u krugu oko Uljanika? Gospodine Nobilo, došla informacija da će trojica od uhićenih se braniti sa slobode, 9 ostaju u pritvoru. U kojoj skupini je vaš branjenik? On je u skupini koja će sutra se odlučivati o tome da li će se odrediti pritvor, ako će se odrediti pritvor, iz kojih pritvorskih osnova. Dakle, on je jedan od tih, nije među ovim trojicom koji su pušteni. On se brani šutnjom? On se brani šutnjom. Zašto? Iz jednostavnog razloga što je vrlo, vrlo kompleksna optužba, dakle opis kaznenog djela. Ja to nisam mogao izanalizirati, nisam u doticaju s brodogradilištom nikad bio i meni treba da bi mu dao pravi savjet, moram ući u spis, moram potrošiti ozbiljno vrijeme i onda mogu s njime pripremiti obranu. U ovakvim velikim predmetima to je gotovo pa pravilo da se u prvom naletu branimo šutnjom, a onda kad odvjetnik i klijent uspostave komunikaciju, kad prođemo kroz sve optužbe, onda ćemo izaći sa obranom, ali njegov stav je da nije kriv, da je radio u najbolje poslovnoj vjeri i sada ćemo vidjeti šta će istraga pokazati. Idemo na Facebook komentare naših gledatelja. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje treba li vlada spašavati Uljanik i 3. maj. Kaže Đurđica Balenović-Celić da, treba spašavati oba brodogradilišta. Ne može se živjeti samo od turizma. Ali ovaj put tvrtke treba spašavati imovinom onih koji su se obogatili izvlačeći novac iz njih. Miroslav Sikora, naravno da ne treba. Brodogradnja je odavno propala. Bolje je ta sredstva preusmjeriti u profitabilnije branše, na primjer zdravstveni turizam, koji već sada bez ikakve pomoći države ostvaruje 1 milijardu kuna prihoda. Lidija Rovin, budući da je država najveći pojedinačni dioničar u Uljaniku, prvo bi trebao neko odgovoriti zašto onda nije 2 godine nikoga imenovala u nadzorni odbor, a sada pred izbore velik spektakl s hapšenjima. Mladen Krvopić, nikad se u medijima nije pojavio članak koji bi optužio Agrokorove prodavačice da su same krive za propast firme. Zašto se onda optužuju radnici Uljanika? Marko Gubec, previše vremena prošlo da bi se Uljanik vadio iz mulja koji je proizašao između ostalog i iz IDS-a. Krpati Titanik iz sentimentalnosti se ne isplati. Tamara Horvat, bojim se da je za ova 2 brodogradilišta prekasno. Jedino što mi je žao tih jadnih radnika koji su cijeli život ugradili u njih. Previše je tu bilo zloporaba i čudnih radnji, spašavalo ih se kratkoročno. Sada su radnici dovedeni na prosjački štap, a brodogradilišta u raspad koje neće spasiti nikakve milijarde iz proračuna. Rajka Lipša Mikulić, ne, ali treba krivca osuditi, oduzeti im svu imovinu i njome namiriti radnike. Možda još jedan leks. Evo, vidjeli smo komentare. Zadnja je vaša, gospodine Hadžiću. 7 mjeseci nemate punu plaću, tako? Ljudi imaju djecu, imaju kredite, plaćaju vrtiće, moraju kupiti neku hranu, moraju platiti režije, struju, vodu. Kako preživljavate? Kako živite? Evo, ja živim na računu mame penzionerke i brata koji mi posuđuje novac. Sve ovo moglo biti jeftinije i za radnike i za proračun i sve živo da se poduzelo na vrijeme i da se danas poduzme, opet bi na kraju bilo jeftinije. Mi možemo proizvoditi brodove, ne loše ih ugovarati pa raditi u minusu, možemo proizvoditi brodove koji stvaraju profit. Treba nam dati šansu i pomoć da to počnemo raditi tako. Ne zanimaju me ko je kriv 2010. 8. 99. ideje nečije danas. Danas, sad, ovaj trenutak. I to je jedino. Nemamo više vremena. To sam ponovio više puta. Sad, danas, vremena više nema. I vrijeme u ovoj emisiji je isteklo. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite s Hrvatskom televiziju. Uskoro će 3. Dnevnik. Laka vam noć.